neke druge, nadam se, ljepše travnjake. Dvoboj je počeo, Dinamo u modrim, CSKA u bijelim dresovima. Odmah ćemo vidjeti i kako je stvarno postavio stvari Gončarenko, jednako tako i kako je stvari postavio i Zoran Mamić. Inače, ako se pogleda onaj prvi dvoboj, i jedni i drugi napravili su po 6